ujutro. Au. To je bolje. To je bolje. Zakasnila se u školu. Molim, tek je 5. Sjećaš se? Nisi više osnovna, sad si srednja. Prvi srednji. Okej, imaš 16 godina. Trebala bi se već naučiti ponašanje. Znam. Ali tek mi počinje za pol sata. Zato trebaš ići, a ja te neću voziti. Molim? Pa moraš me voziti? Ne, neću. Glupačo. Au, to boli. Što si upravo napravila? Ono što si osjetila i što si vidjela. Ha. Ajde u školi spremaj se, tako treba ići Berni, a Tigrica je druga smjena. Ha. A zato idite i spremajte se. Berni. Što je? Trebate ići u školu, neću vas voziti, okej? Okej. A knjige gdje su nam? Gdje ste ih stavili? O, ja sam ugačala. Pa, treba li nam još nešto? Knjige. Au, to boli. Uzeli smo, idemo. Ena. Što je? Gdje je mama? Da, gdje je mama? Mama nas ne vozi. Molim? Čuo si me dobro. Ne vozi nas. Idemo. Lord. Što je? Tek